Da li sakaš da ličiš kako pejgambera Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam? Znate kako je opišen Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadis Buhari? U hadis Buhari Muhammed alaihi salatu wa sallam je opišen karihil mursala. Bil najdobar čovjek vo dobri dela kako veter koji nosi plod. Karih mursala, veter koji nosi oblaci i potom od tije oblaci pađa došt. Pa pejgamber bil kako došt. To je došt koga pađa. Pađa samo na vernici ili pađa i na nevernici. Pađa i na grešnici i na dobročinitelji. Došt koga vrne na zemljava, da li pravi razlika i ograničivanje među islamska i neislamska naselba, među muslimani i nemuslimani? Došt koga pađa, pađa sekade. Pa ulemata veli, bidi kako pejgamber alejhi selam koji pravil dobro kako došt, bez da bide razlika među čovjek i nečovjek. Bez ogled da li razlika je musliman ili nemusliman, bidi kako došt, pravi dobro, ako već je go sakaš, na pejgambera sallallahu alejhi ve sellem.